S nama je i jedan od čelnih ljudi, osnivač Motovun Film Festivala, Igor Mirković. Igore, još jednom dobar ti dan, dobrodošao u svoj Motovun, ali naravno i u program N1 Televizije. Razgovarali smo prije festivala o Motovunu. Kad sad pogledaš ovih nekoliko dana koji je već iza nas, kakav je ovogodišnji Motovun? Uvijek je nezahvalno kada mi to govorimo. Mi smo dosta zadovoljni, zato jer nam se čini da stvari izgledaju onako otprilike kao što smo htjeli. Dakle, pokazalo se da ta velika imena koja zapravo imamo ove godine, rijetko smo imali jaču reprezentaciju, su osim toga i ljudi koji su jako prikladni u ovom festivalu, koji su se lijepo uklopili u cijelu ovu vrlo neformalnu atmosferu i mislim da je publika dobila puno od njih. Ljudi su uglavnom bili dosta zadovoljni filmovima i ono što je na kraju krajeva najvažnije, koliko god to djelovalo banalno, mi presudno ovisimo o vremenu. Vrijeme nam je ovoga bilo naklonjeno, tako da ovoga sad na kraju, čini mi se da smo barem do sada uspjeli izvesti sve što smo planirali izvesti, a više se od toga zapravo ne može tražiti. Bilo je zanimljivo noćas, bio si ovdje zajedno sa jednim od najuglednijih gosti ove godine, Rubenom Osundom, čovjekom koji je osvojio Zlatnu palmu u Cannesu, napravio film Kvadrat koji se promatra i gleda. I ovdje je bio svojevrsni Kvadrat u Motovunu i rekao si da u Motovunu dolaze puno dobrih ljudi zato što su u toj Kvadrat puno više ostavili nego što su iz njega uzeli. Pa da, to je bilo neki naš mala posveta njemu i njegovom filmu. Ljudi koji su gledali Kvadrat znaju princip tog Kvadrata. To je dakle jedna umjetnička instalacija u kojoj se očekuje da ljudi budu dobri, naklonjeni jedni prema drugima i da svako ko je u tom kvadratu od 3 na 3 metra da dobije pomoć. U filmu se ironično pokazalo da to nije moguće. I onda smo mi napravili ovdje jednu malu igru, a to je da smo postavili nekoliko predmeta od neke vrijednosti, recimo, ne znam, ulaznice za kino, bocu vina, špil karata, tako nešto. I rekli smo, možete iz Kvadrata uzeti što god hoćete, ali morate ostaviti nešto za uzvrat. Nismo znali šta će se dogoditi, moglo se dogoditi da ujutro nađemo nekoliko opušaka i da to bude to, međutim ne, ljudi su doista ostavljali i našli smo više stvari i vrednijih stvari nego što smo sami ostavili. Tako da mi se čini da su ljudi na pravi način shvatili tu našu igru i da ljudi mogu biti dobri. Razgovarali smo jutros i sa filmovima koji su prvi put ovdje odgledani, koji su izazvali puno reakcija u javnosti i to vrlo često i prije nego što su uopće odgledali film. Jedan od njih je primjerice Chris de Suisse ili Srbenka. Kakve su reakcije? Što su zapravo ljudi očekivali ili vidjeli u tim filmovima i zašto zapravo takvi filmovi i dalje kod nas izazivaju puno reakcija, često upravo takvih da ne znajući film ljudi već imaju predrasudu u filmu? Pa ja se iskreno čudim tome, moram reći. Zato jer ako nas povijest cenzure u različitim umjetničkim medijima iće muči, to je da ti koji su cenzori, koji inzistiraju na cenzuri, za 10, 20 ili 30 godina ispadnu negativci, smiješni i vidi se da su bili zapravo na krivoj strani. Zašto to ljudi i dalje rade? Što jedan film može učiniti toliko strašnim da bi ga neko htio a priori srušiti? Dva filma o kojima govorimo se mogu dopasti više, mogu se dopasti manje. Oba dvojica imaju nevjerojatno jake međunarodne reference, iz čega zaključujem da je ipak puno više onih kojima se dopao nego ne. Međutim, ono što je izvjesno je da se kod nas stvorila atmosfera u kojima se filmovima sudilo prije nego što ih je bilo ko vidio na temelju paušalnih i zlonamjernih procjena malobrojnih, ali glasnih skupina. Po meni je ta atmosfera izuzetno opasna. Puno, puno opasnija od toga što bilo koji film može biti. Znači, po meni, filmovi su bezopasni, oni se mogu dopasti ili ne dopasti, od njih vam može biti muka, možete ih prezirati, ali atmosfera u kojima se ne da filmovima da čak i kao takvi postoje je puno zapravo pogubnija po društvo nego li film sam. Ove godine filmske nagrade dodijeljene su zapravo dva velika umjetnika, ljudi koji su odradili puno filmova, riječ je o Mustafi Nadareviću i Radi Šerbeđi. Koliko i kako zapravo Motovun prati i tu povijest hrvatskog filma, sve ono što se u filmu događalo ne samo danas u recentnoj produkciji, nego i zapravo onog što je bila povijest i hrvatskog filma i velikih autora kao što su Nadarević i Šerbeđi? Pa to je zapravo naša najstarija tradicija. Ta nagrada 50 godina koju dodjeljujemo našim autorima koji su dakle 50 godina, odnosno pola stoljeća. Puno stariji od Motovuna. Puno stariji od Motovuna i koji su cijele svoje karijere posvetili filmu. Raditi filmove u Hrvatskoj, mislim da se ne lažemo. To je lijep posao, ali on traži jednu izuzetnu posvećenost koja vam je potrebna da svladavate neke nelijepe strane toga posla. I na kraju ovoga zapravo negdje tamo pred mirovinu ili već u mirovini se dogodi da zapravo nekako kao da ne dobijete zasluženo priznanje za to. Mi smo pokušali potpuno drukčije. Mi smo dakle napravili tu nagradu u kojoj smo ju dodjeljivali u zadnjih 20 godina smo dodjeljivali i scenaristima, i režiserima, glazbenicima, skripterima, kaskaderima, ne znam kome nismo sve dodjeljivali tu nagradu. I jedini princip je dakle u tome da je od vašeg filmskog debija prošlo 50 godina. Poklopilo se da su dakle u to negdje vrijeme prije 50 godina u Zagrebu na akademiji studirali dva čovjeka koji su živjeli zajedno u istom stanu kao cimeri, Rade Šerbeđi i Mustafa Nadarević, koji su zapravo nekako istodobno imali svoj filmski debi i kako su u pitanju neupitno najveće imena ovoga naše kazališta i filma, mi smo odlučili dodijeliti im tu nagradu zajedno. Kažem, bio je veliki užitak razgovarati s njima. Bili su dobro raspoloženi, mislim da je se kod nas vidjelo i onda smo dosta uspjeli dobiti od njega. Ako sam u pravu, u 11 sati se sastaje žiri koji bi trebao donijeti odluke o ovogodišnjim nagradama. Što očekuješ kad je riječ naravno o filmovima, nagradama ove godine? Iskreno ne znam, doista ne znam. Odluka žirija je uvijek autonomna odluka, 5 ljudi koliko ih je ove godine u žiriju, nekih drugih 5 ljudi bi donijelo neku drugu nagradu. Žiri nam je svakako kvalificiran. Dakle, u žiriju sjedi 4 iskusna redatelja i 1 glazbenik i glazbeni producent. Oni sasvim sigurno mogu doneti mjerodavnu odluku, a ja doista u ovom trenutku nemam uopće pojma u kojem smjeru njihova razmišljanja ide. Spomenimo još jednom, ovo nije samo filmski festival, puno je događanja. Noćas TBF ovdje na Gradskom trgu, imamo i izložbu koja zapravo na neki način povezuje Motovun i Berlin. Imali smo monografiju koja je predstavljena jučer. Kako zapravo uspijevaš sve te ljude okupiti, dovesti svake godine? Pa, mi puno radimo da bi se ovo dogodilo, jel? Ali zapravo princip je taj da, za razliku od festivala koji se događaju u gradskim središtima gdje je dovoljno sjesti na tramvaj i otići u kino, mi moramo biti stvarno vrlo uvjerljivi i vrlo atraktivni da bi neko odlučio zbog nas putovati iz Zagreba, Ljubljane ili Splita i doći u Motovun, kojem zapravo naravno ima vrlo malo publike. Tako da smo mi već odavno zaključili da bi ljudi došli zbog nas ovdje, mi moramo ponuditi jako puno i jako raznorodnog. Prema tome da, naš glavni posao je predstaviti recentnu filmsku produkciju, ali istodobno mi pokušavamo biti zabavni, pokušavamo ljudima dati povod i priliku da noću dugo bude zajedno, da upoznaju neke umjetnike koji inače ne bi upoznali. Dakle, ideja i koncept je da toga bude puno, jer u protivnom, radije će ljudi otići na plažu i čitati dobru knjigu nego se mučiti i dolaziti kod nas. Jedna od zanimljivih stvari je da svake godine ovdje dolazi brojni ljudi koji pomažu, koji su volonteri. Imali smo zanimljivu priliku sad razgovarati sa Tihanom Lazović, koja se sjeća da je prvi puta u Motovun došla kao pankerica u šatoru, da je druge godine bila volonter, da je ove godine jedna od vodećih uloga u jednom od filmova koji je u programu Motovuna. Koliko se ljudi angažira zaista oko ovog filmskog festivala? Koliko ljudi uspijevate okupiti da bi pomogli da se uopće Motovun održi svake godine? Mi uvijek kažemo da smo mi mali festival, znači mi kratko trajemo, mi nismo veliki, ali smo komplicirani. Zato jer u Motovunu nema elementarne infrastrukture koja je potrebna za održavanje ovakvog događaja. Mi moramo obavljati funkcije koje nijedan drugi festival u drugim gradovima Hrvatske ne mora. Konkretno, kod nas postoje ljudi koji rade na rampama, recimo. Ljudi koji moraju organizirati prijevoz. Znači, sve što se ovdje vidi, sve ovi stolci iza nas, sve, to je sve dovezeno ovamo. Mi kompletan jedan pogon moramo podići na brdo da bi se ovaj festival dogodio. Zbog toga nas obično bude negdje između 130 i 150. Ove godine nas je 134, ako dobro pamtim. Mislim da su to ljudi koji naravno nisu angažirani tokom cijele godine. Uži krug festivala čini jedno 15 ljudi. Ovo ostalo su ljudi koji nam se pridruže i otprilike polovina od toga su volonteri. To je dakle nešto što mi doživljavamo našom posebnom vrijednošću, jer to su ljudi koji su uglavnom svake godine novi ili su tu 2 ili 3 godine. Oni donose novu energiju festivala, njima je ovo sve čarobno, oni ovdje provode lijepe dane svoje mladosti, oni se ovdje zaljubljuju, ne spavaju, plešu, ali istodobno i sudjeluju u velikom projektu. Oni dakle ovdje imaju priliku vidjeti da kada tim radi zajedno, ako je dovoljno slobodan, uigran i tako dalje, da će na kraju ispasti ta nekakva velika stvar zbog koje smo se mi okupili. I zbog toga smo mi zapravo vrlo ponosni da smo, kroz naš tim je stvarno prošlo nebrojeno ljudi koje mi danas smatramo vodećim ljudima naše kulture, umjetnosti, čak i znanosti ako hoćete. Tihana je jedna od njih. To je, kad se Tihana pojavila ovdje sa Zvizdanom, mi smo bili presretni, mi nju pamtimo kao curu s Blagajne, ne? Tako da ta promjena je. Bilo je još tih slučajeva, ljudi koji su spavali u kampu, onda su na kraju predstavljali svoje filmove ovdje. Puno je toga bilo, da. Zbog toga mi je drago što ovo radim, dakle, svih tih 20 godina, jer sam tu mijenu mogao pratiti. Igore, hvala ti puno, želim ti puno uspjeha i ove godine, naravno svih idućih godina sa Motovunskim filmskim festivalom. Kad počinješ razmišljati o novom festivalu iduće godine, nakon što završi ovaj? Sad prvo radim nekakve male bilješke što sve treba promijeniti, a onda recimo negdje u 9. mjesecu radim nekakvu sistematičniju sliku. Hvala ti još jednom, čestitke i na ovogodišnjem festivalu. Bio je ovo Igor Mirković, uživo smo u Motovunu, prošli smo sve detalje, imali zanimljive goste, naravno oni koji još nisu imaju vremena, iako je danas udarni vikend, očekuju se najveće gužve, ali oni koji još nisu bili imaju vremena i prilike stići do Motovuna. Bio ovo Igor Mirković, uživo sa Motovunskog glavnog trga.